Hvala predsjedavajući. Politika Europske komisije, a i nekih zastupnika u parlamentu me ponekad podsjeća na roditelje djeteta u pubertetu kojima sve zabranjuju. Zabranjuju da ide van, da se druži s ovima, da radi ovo, da radi ono, drže ga pod staklenim zvonom i onda taj adolescent u konačnici poludi, izađe van i napravi najveću glupost. Tako mi se čini da mi sve zabranjujemo i u konačnici imamo zemlje koje ponovno otvaraju termoelektrane. To nije realan pristup i mislim da bi mi trebali ići pristupom da pogledamo koliko mi energije trošimo, koliko možemo uštedjeti, koliko će nam u konačnici energije trebati i kako najbolje tu energiju proizvesti, a ne da idemo suprotnim načinom da sve zabranjamo. U tom smislu podržavam izvjestiteljicu u ovom njezinom realnom zahtjevu i smatram i da ovaj dio smanjenja administracije koji ćemo očito imati u IPBD-u, gdje se gleda što će se sve zabraniti i gdje se gleda kako ćemo uvesti certifikate i potrošit ćemo masu novaca na papire umjesto da potičemo bolju energetsku gradnju, neće donijeti bolji rezultat. Hvala lijepa.